Misija OSCE u Bosni i Hercegovini je dugi niz godina usmjerena na poboljšanje položaja Roma i njihovog punog uključivanja u bosansko-hercegovačko društvo. Romi u Bosni i Hercegovini suočavaju se s diskriminacijom u brojnim područjima, uključujući obrazovanje, zapošljavanje, pristup socijalnoj zaštiti, zdravstvenim uslugama i stanovanju. Cilj misije OSCE kroz rad terenskih ureda je bio i ostao osigurati pristup pravima, te institucionalno sudjelovanje Roma u strukturama i tijelima vlasti kako bi se mogli rješavati spomenuti problemi u borbi protiv diskriminacije i predrasuda. Jedan od pozitivnih primjera ovakvog rada i suradnje je romska zajednica u naselju Kralupi u općini Konjic, gdje živi oko 130 osoba u 30 domaćinstava. Većini kuća je bila potrebna obnova ili dodatna gradnja. Kroz aktivan rad i suradnju Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH, općine Konjic i Caritasa Švicarske od 2013. do 2017. godine obnovljeno je 10 kuća. Predstavljamo 144 Roma iz Kralupa, koji sam počeo sa donacijom prvo vremenske nepogode koji se srušila ta kuća i druga kuća dole nije bila krova, pa smo od te kuće počeli sa donacijom. Imamo još jedno koje smo iskupili od svoje sredstava i koja nam je općina dala mogućnost sa donjim dio puta stubišta naše gore groblja koji smo radili te stepenice. I to ručnim radom, sve preko naših omladine i djece. Misija OSCE u BiH je predstavnike udruženja Roma Konjic podržavala kroz obuke, izgradnju i jačanje kapaciteta te aktivnu razmjenu informacija. 22 obitelji žive u gradu Jablanica na 2 lokacije. Općina Jablanica je jedna od onih koja aktivno radi i podržava romsku zajednicu. Već dugi niz godina općina financira iz općinskog budžeta udruženje Roma Jablanica, te na taj način podržava udruživanje Roma na lokalnom nivou i organiziran pristup rješavanju potreba u toj zajednici. Kroz nekoliko projekata općine Jablanica i BiH Ministarstva za raseljena lica i izbjeglice ciljano je osiguralo pomoć za obnovu nekoliko stambenih objekata kao i ostalu infrastrukturu u naseljima gdje su nastanjeni Romi. Svi članovi zajednice imaju obezbeđeno zdravstveno osiguranje, to financira općina Jablanica, a omogućen im je pristup javnoj kuhinji. Jedan od važnijih segmenata jeste stipendiranje romske djece. Sva romska školska djeca na početku školske godine obavezno dobiju školske torbe i pribor, a Centar za socijalni rad ima otvorenu komunikaciju s ovom zajednicom te pomaže unutar postojećih financijskih okvira. Jedan od pozitivnih primjera odgovora lokalne zajednice je rad omladinskog kluba Pod istim suncem, koji je u suradnji sa općinom Jablanica kroz cijelu 2015. godinu provodila projekt Grad jednakih mogućnosti. U sklopu tog projekta napravljena je analiza stanja i potreba romske populacije u Jablanici, provedena je obuka s ciljem osnaživanja lokalnih Roma, održana je i obuka iz informatike, nakon čega je mladim Romima donirano 7 laptopa. Razgovarali smo o stereotipima i predrasudama, dakle to su neki bili treninzi prilagođeni tom projektu. To je isto dosta zgodno izgledalo, oni nisu nikad učestvovali na takvim aktivnostima. I na kraju svega toga napravili smo događaj, neki dijalog kultura u Jablanici gdje smo napravili jednu interaktivnu predstavu. 18. svibnja 2015. godine u Gradskoj vijećnici u Mostaru je predstavljen projekt stambenog zbrinjavanja Roma u Mostaru za predstavnike 12 zemalja jugoistočne i srednje Europe, sudionica projekta Dekada inkluzije Roma. To je bila kruna dugogodišnjeg rada misije koja je kontinuirano podržavala, zagovarala i tehnički pomagala grad Mostar u realizaciji ovog projekta. Na periferiji Mostara, na Bišću polju uz obalu Neretve, kroz projekat stambenog zbrinjavanja Roma, izgrađene su 32 stambene jedinice u kojima su smještene romske obitelji. Pored toga, uređen je parter oko stambenih jedinica i završen pristupni put od magistralne ceste do naselja. U izgradnju je uloženo oko 1,3 milijuna konvertibilnih maraka od strane grada Mostara, Caritasa Švicarske i Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH. Realizacijom ovog projekta većina domicilnih mostarskih Roma koji su u stanju socijalne potrebe su dobili krov nad glavom i mogućnost ostvarivanja drugih prava. Pored ovoga građevinskog objekta, grad Mostar je radio i na edukaciji djece iz Roma kako bi djeca iz ovog naselja pohađala svi osnovne škole, odnosno i srednje. I to smo zacrtano i realizirali, zahvaljujući podršci i
Roma iz naselja, odnosno i njihovo rukovodstvo, kako nas. Međutim, tijekom kasnije aktivnosti ustanovili smo da gro romske djece završava samo osnovnu školu, a ne srednju, pa smo došli do podatka da bi trebalo dodatno djecu educirati, pa naravno opet kroz REFO, takozvani projekat, nekoliko godina smo radili na dodatnoj edukaciji djece u osnovnoj školi kako bi ih postigli bolji uspjeh i nastavili školovanje kako srednju, tako i na fakultetu. Projekat saradnje kojeg možemo izdvojiti u gradu Čapljini je rješavanje stambenog pitanja za 5 romskih porodica u Čapljini u selu Stanojevići u suradnji sa Hilfswerk Austrija, ASB Deutschland i Kali Sara Informativni centar Sarajevo. U toku izgradnje kuća, misija OSCE-a i općina Čapljina su učinili zajedničke napore ka izgradnji dobrosusjedskih odnosa stanovnika Stanojevića, inače povratnika Bošnjaka i njihovih novih susjeda Roma. Općina je uložila dodatna sredstva skupa sa Hilfswerkom Austrija u obnovu puta koji povezuje Stanojeviće sa glavnim putem prema Čapljini, što je poboljšalo uvjete života i za romsku zajednicu i za povratnike. Romska zajednica u Stocu živi u nehumanim uvjetima bez tekuće vode, struje i drugih komunalnih usluga. Stambene jedinice u kojima žive su privremene barake izgrađene nasuprot spomenika zaštićene baštine na Radimlje. Kao rezultat dugogodišnjeg zalaganja misije OSCE u BiH, 2018. godine općina Stolac je po prvi put aplicirala i dobila financijsku podršku od strane Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH za izgradnju 3 kuće na lokaciji Ošanići blizu grada, a 2020. godine dodijeljena su sredstva za još 3 stambene jedinice za romske obitelji. Nevladina organizacija Orhideja sa sjedištem u Stocu dugi niz godina pomaže Romima osiguravajući pakete s hranom, odjećom i higijenskim potrepštinama. 2016. godine ova organizacija je osnovala dnevni centar Gnijezdo u kojem djeca iz osnovnih škola, uglavnom romska djeca i djeca iz socijalno ugroženih obitelji, imaju osiguran produženi boravak i jedan obrok. Stručno osoblje radi sa djecom, kao i 10 volontera koji dolaze iz srednje škole i pomažu im u, obavljanju zadaća, vježbanju nekih težih predmeta, recimo matematike i stranih jezika, kao i pomažu nam pri organizovanju izleta za djecu koje također radimo svake godine u sklopu socijalizacije djece u našem centru. Pozitivan primjer je dječak s Radimlje koji pohađa srednju školu Stolac, koji iako živi u izuzetno teškim uslovima u naselju Radimlja, uz podršku škole kreira svoj put do stjecanja kvalifikacije. Važno mi je da idu mi djeca do kraja, zato hoću da imaju bolji život kao ostala djeca. Vi vidiš kako mi živimo, u kakvim uslovima, nemaš da izvinete ništa. Gdje jedemo, tu spavamo, tu se i kupaju djeca, sve. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta HNK prvenstveno želi istaći uspješne prakse u osnovnim školama HNK u kojima su uključena djeca Romi. Škole ulažu dodatne napore kako u osiguranju podrške u potrebnom priboru, udžbenicima, užini, povremenoj odjeći, sredstvima potrebnim za učešće u izletima, tako i realizacijom vanrednih razrednih polaganja i drugim dodatnim pedagoškim podrškama, a sve u cilju uspješne i inkluzivne prakse. Kako bi podržalo proces, ministarstvo razvija partnerske odnose sa nevladinim sektorom, pa je tako u partnerstvu sa Save the Children implementiran projekt Dostupno i kvalitetno obrazovanje za sve, koji je tokom 2017. i 2018. godine rezultirao povećanjem učešća djece, boljim postignućima, povećanju podrške za udžbenike, užinu, jačanju kompetencija nastavnika uz certifikaciju trenera, angažiranjem Roma medijatora za osnaživanje saradnje sa roditeljima, školskim razvojnim konferencijama te učešćem na konferenciji na nivou BiH. Razvijajući te pristupe, škole su nastavile sa implementacijom, tako sve većem broju možemo govoriti o maloj mikropodršci koje školske zajednice nastoje ostvariti u saradnju sa zajednicama Roma i njihovim roditeljima. 15. listopada 2020. godine vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona usvojila je kantonalni lokalni akcijski plan LAP za rješavanje problema Roma u HNK 2021-2024. godina. Ovaj akcijski plan je rezultat zajedničkog rada i zalaganja vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona i misije OSCE u Bosni i Hercegovini s ciljem strateškog i sustavnog pristupa rješavanju problema romske populacije te ciljanom i racionalnom trošenju raspoloživih financijskih fondova.
Tijekom procesa, radna skupina konzultirala se i s predstavnicima romskih zajednica kako bi stekla bolji pregled postojećih problema i prilagodila mjere i aktivnosti za rješavanje istih. Hercegovačko-neretvanska županija je prva županija u Federaciji Bosne i Hercegovine koja je na cjelovit način putem jednoga dokumenta pristupila rješavanju svih ključnih pitanja vezanih za Rome. Lokalnim akcijskim planom predviđeno je rješavanje problema Roma u oblasti stambenog zbrinjavanja, obrazovanja, zdravstvene i socijalne skrbi, jačanja institucionalnih kapaciteta, romskih zajednica i nevladinih organizacija te zapošljavanja u Hercegovačko-neretvanskoj županiji za razdoblje 2021-2024. godina. Nadamo se kako ćemo u sinergiji sa svim dionicima lokalnog akcijskog plana nastaviti sustavno raditi na realiziranju zadanih nam ciljeva, a sve kako bismo na koncu imali što više ovakvih pozitivnih primjera iz života Roma u našoj županiji. Misija OSCE u BiH kroz svoj terenski ured u Mostaru će nastaviti s aktivnostima na poboljšanju položaja Roma u Hercegovačko-neretvanskom kantonu kroz provedbu akcijskog plana. Koristim ovu prigodu da u ime vlade Hercegovačko-neretvanske županije svim Romima zaželim svako dobro i čestitam Međunarodni dan Roma.